I radimo noćnu turu u Ašgabatu i došli smo do malog trga gdje se nalazi slika sadašnjeg predsjednika Turkmenistana, gospodina Serdara Berdi Muhamedova, koji je na vlasti od 2022. godine. Prije njega je bio njegov otac na vlasti od 2006. godine pa sve do 2022. godine. Njegov otac je trenutno nacionalni vođa Turkmenistana, a zovu ga Arkadag. A iza slike gospodina Serdara Berdi Muhamedova se nalazi Disneyland, a iza mene s ove strane ova plava zgrada, kao što možete vidjeti, plavo-zelena, jel, mijenja boje. Tu se nalazi ministarstvo koje se brine, i to je jedno ministarstvo u svijetu, koje se brine za pitanje, ne znam kako bih uopće to preveo, Secretary of the Horse, odnosno za sva pitanja vezano za konje. Jer Turkmenistan je jedna od rijetkih država u okolici koja ne jede konjetinu.